I pozdrav braće, dobrodošli u novi klip. Danas ću vam ljudi pokazati kako da izbacite My Computer ili da izbacite Recycle Bin na vaš desktop i kako da smanjite ili uredite vaše ikone na desktopu. Tako da braćo, prije početka klipa obvezno ostavite like i bacite subscribe, uključite zvono da ne biste nešto zanimljivo propustili. Sigurno ste došli u situaciju da ste pobrkali vaše ikone na desktopu i jednostavno ili su premale ili su prevelike. Sada ću vam to pokazati kako da popravite. Pritisnite desni klik na vaš desktop i idite ovdje na prikaži i vidjet ćete ovdje male ikone. U ovom slučaju treba da izaberete ikone srednje veličine. I pritisnite to i kao što vidite naše ikone su vraćene na početni položaj, odnosno složili smo ih kako treba. Naravno ovdje imate istu tako opciju da poravnate ikone u mreži, a također i ne morate. Pritisnite ovdje na poravna ikone u mreži i jednostavno povucite i možete ih slagati kako god vi želite. Možda nekom od vas se više ovako sviđa da ima ikone ili jednostavno želite da imate onako OG ikone kao svaki Windows. Odite opet na prikaži i idite poravna ikone u mrežu. I opet su naše ikone vraćene po defaultu. Sada ću vam pokazati kako da izbacite My Computer na desktop ili da izbacite Recycle Bin ako ga već nemate. Pritisnite desni klik na desktop i izaberite ovdje personaliziraj. Zatim izaberite ovdje teme i idite ovdje gore desktop icon settings. Izaberite to i ovdje će vam izaći novi prozor, tačnije postavke ikone radne površine. I kao što vidite ovdje čekirano mi je računar i korpa za reciklažu. Sada ću vam pokazati kako to izgleda kada nemate ni jedno ni drugo na desktopu. Vjerovatno vama ovako izgleda i trudite se da izbacite ovdje iz starta, što ne morate da radite, jednostavno uradite kao što sam vam rekao i izaberite ovdje računar, korpa za reciklažu, možete također izabrati mrežu i možete izabrati korisnikovi fajlovi. I idite apply i evo nam ga sve tu što treba. I idite OK. Sve što je potrebno da složite vaš desktop kako se vama sviđa i to bi bilo to. Tako da braćo, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, nadam se da sam vam pomogao. Još jednom podijelite klip sa svojim drugarima, a mi se vidimo u nekom drugom klipu. Ćao braćo.